što bi to bio outdoor trening. Što mu i sam naziv kaže, outdoor, van vrata. Znači, na otvorenom smo, trening vani, pod nebom. Jednostavno nismo ograničeni, što je super. A što ako nam je kiša, sunce, recimo kao danas, vjetar, sprema se nekakva oluja, -10, ma bilo što. Dolazimo svi na trening, na treningu se dogovaramo što ćemo dalje. Uglavnom, ako je tako frkovito, idemo svi lijepo na cugu, ok? A kako je koncipiran taj outdoor trening? Što radimo na tom treningu? Pa vidite ovako, dođemo i gledamo u nebo i ništa. Da, šalim se, naravno. Dakle, outdoor trening je zamišljen na način da koristimo funkcionalne vježbe uz aerobni trening, to jest trčanje do maksimalne udaljenosti od 5 km. Kroz funkcionalne vježbe ćemo proći i vježbe snage, vježbe ravnoteže, propriocepcije, znači svega doslovno spontano, jednostavno i prilagodljivo svima. A koji su nam benefiti ovakvog outdoor treninga? Daleko veća mišićna aktivacija, što nam u konačnici rezultira većom kalorijskom potrošnjom. Ako smo potrošili više kalorija, znači izgubit ćemo i više kilica koje su nam suvišne i pritom ćemo se jako dobro zabaviti.